drago mi je da smo danas prikazali sve mogućnosti dekorativne rasvete na mostu dr. Franje Tuđmana. Prije svega mislim da grad Dubrovnik i ovaj ulaz u grad i sama građevina mosta zaslužuje upravo ovakvu rasvetu, jer je do sadašnja rasveta bila dotrava, znamo i sami da ona već 20 godina nije bila mijenjena kad je most napravljen. Mislim da je ovo sada nešto što grad Dubrovnik, što i sam most kao takav zaslužuje. Ispred tvrtke Novolux, koja je autor dizajna rasvete mosta dr. Franje Tuđmana, htjela bih reći da nam je posebno bilo lijepo i zadovoljstvo i na ponos raditi na rasvjeti ovog mosta. Bez obzira na tolike mogućnosti ove rasvjete, uštedjeli smo preko 50% potrošnje električne energije, a održavanje će praktički biti isto minimalno, zato što se radi o rasvjetnim tijelima koja imaju više od 50.000 radnih sati. Tako da je ovo jedna ne samo lijepa investicija i lijep projekt, nego i